Iza mene nalazi se izraelsko, ili ne znam da li to mogu nazvati židovsko ilegalno naselje. Zato jer isključivo židovski doseljenici mogu se nastaniti u ovom ilegalnom naselju. Svi ovi objekti dio su ilegalnog naselja Har Homa, kojeg po rezoluciji UN-a su zapravo zabranjene i ne smiju se graditi. U pozadini, one strukture tamo na vrhu brda su zapravo palestinske kuće, ali je izraelski projekt kolonizacije osmišljen na način da se Palestince, recimo iz onoga naselja, od Palestinaca, znači koji su preko brda, razdvoji sa nizom tih ilegalnih zapravo naselja na okupiranoj palestinskoj zemlji. Ovo što možete vidjeti dolje, ova ograda, ona predstavlja nekakvu zonu razdvajanja od strane, znači, izraelskih doseljenika ili židovskih doseljenika s jedne strane i Palestinaca sa druge strane. Međutim, ova ograda ne predstavlja, znači tu se isto nalazi, ne predstavlja ujedno i granicu. Naime, cijelo ovo područje gdje se nalazimo predstavlja takozvano područje C ili Area C, prema kojem izraelska vlada ima zapravo stvarnu kontrolu i nad područjem sa one strane ograde i nad područjem sa ove strane ograde. Sve kuće koje možete vidjeti tamo, znači sve kuće koje se ovdje nalaze i iza njih još ima kuća, su palestinske kuće izgrađene na palestinskoj zemlji. Međutim, izraelska vlada izdala je naloge za rušenje svih tih kuća. Cilj izraelske vlade je vrlo jasan. Cilj je postupno, metar po metar, širiti izraelska doseljenička naselja, a palestinska područja na zapadnoj obali, znači nalazimo se na zapadnoj obali, na ovaj sve okupirani teritorij iz 67. Cilj je zapravo svesti palestinsku populaciju na što manje područje i proširiti izraelsku zonu utjecaja što više.